Mnogim ljudima odmah pred oči dolaze jezive slike i osjećaj nelagode. Duhova se velika većina ljudi boji, no ne treba prema njima gledati kao nečemu što će vam učiniti zlo. Naravno, ako vi niste zli prema njima. Duhovi imaju pravo na svoj mir i ako ih vi ne uznemiravate, oni vam mogu biti od koristi. Duhovi se mogu prizvati, ali prizivanje duhova može imati vrlo teške i ozbiljne posljedice za sve sudionike tog čina. Duhovi će vam uvijek dati znak da su došli na vaš poziv. Hladan vjetar, hladnoća kroz tijelo, padanje predmeta, pucanje žarulja, strahovita buka. A mogu doći bez da se išta od toga dogodi. Sudionici prizivanja se većinom uplaše i bezglavo pobjegnu, misleći da su riješili problem koji se pojavio. No, tu tek pravi problemi počinju. Duh jako dobro zna tko ga je prizvao. Imajte na umu da ste ga digli iz njegovog mira, iz dimenzije koja je vječna. Tada imate pratioca koji je na vas ljut, koji će vas pratiti, biti uz vas u svako doba, pa tako mogu biti vaši pratioci kroz cijeli život. Prizivanje duhova može voditi do katastrofalnih posljedica. Nemiran san, loši događaji u nizu, psihičke posljedice koje će vas tjerati na suicidne misli. Vaš život je u opasnosti jer igrali ste se na krivi način. Ako vam je jasno da ste pogriješili, zatražite oprost. Pomolite se Bogu i zamolite vašu dušu da vam pomogne. Obratite se duhu kojeg ste prizvali, te i njega zamolite da vam oprosti. Ne radite ono što ne znate, ne igrajte se sa onim što vas može uništiti. Duhovi imaju pravo na svoj mir isto kao i vi.